U cilju vlastitog opstanka proizvođači livanjskog autohtonog sira gotovo 10 godina su tražili zaštitu izvornosti toga proizvoda i napokon je dobili. A što im znači ta zaštita? Dovoljno je samo istaknuti brojne probleme s kojima su se oni do sada suočavali. Sir se nije mogao prodati, nismo imali znači zaštitu, nismo imali markicu, nismo bili u registru, nije se uopće moglo prodavati legalno. Sada su svi ti problemi proizvođačima livenjskog autohtonog sira postali prošlost. S ovom zaštitom možemo izići na europsko tržište, možemo postići bolju cijenu, što nam je krajni cilj da postignemo cijenu, da bi od ovog proizvoda mogli normalno i adekvatno živjeti. I livenjski sir koji se proizvodi u ovdašnje 4 mljekare je dobio zaštitu, ali ne izvornosti, već zaštitu zemljopisnog podrijetla. Bilo je svašta, evo recimo jedan primjer, mi smo našli da se sir livenjski prodaje u Australiji, jedna od firmi mljekara iz Bosne i Hercegovine ne bi je rado prozvao, ali oni će se prepoznati. Tako nešto se u buduće neće moći događati. Trenutno samo ove 4 mljekare mogu dati na tržište sir pod nazivom livenjski sir. Niko više nema prava. Livenjski sir, naglašava Mihaljević, moguće je proizvoditi jedino od mlijeka koje potječe s ovih prostora. No problem je u ovom slučaju taj što je mlijeka, kao i proizvođača autohtonog livenjskog sira, sve manje. Uvijek apeliram na sve strukture koje mogu pomoći da već jedan put shvate da se mora finalna proizvodnja poticati, a ne poluproizvodi ili čak nisu ni poluproizvodi. Od države se očekuje da nešto poduzme i na planu sprečavanja prekomjernog uvoza mliječnih prerađevina, upozorava Mihaljević. Dođe vam sir koji košta u EU kao i kod nas proizvodnja negdje oko 6 maraka recimo po kilogramu, a dođe vam na granicu cijena euripo, znači 3 nešto marke. Ono sa čime se svi slažu je da su ovom zaštitom livenjskog sira njegovi proizvođači veoma mnogo dobili. Sada je samo pitanje kako će se to odraziti na broj stada i mliječnih goveda na ovim prostorima.